Rad na predstavi Ambrina gostiona započeo je prošle godine. Rađena je po tekstu izvornog naziva Albin Bircuz, koji je za potrebe nove predstave prilagođen posavskom lokalnom govoru. Raduje me i ova predstava koju radimo, da se ipak nešto događa. Jer ipak kulturni život u Orašju dosta i cijenjen, ljudi se dosta zanimaju za kulturu. A također, kažem, važno je budući da Centar za kulturu Orašje surađuje i sa kazalištima iz Republike Hrvatske, kao i sa kazalištima iz drugih dijelova Bosne i Hercegovine. Tako da me radi da imamo i mi ponuditi nešto drugima, da imamo i mi se s čim otići predstaviti kako u izvan granica Bosne i Hercegovine, tako jel i unutar naše države. A također raduje me da ćemo našoj publici u općini Orašje pokazati nešto novo. Nakon uspjeha prve predstave Ilmata Ilštranjga u koprodukciji Centra za kulturu Orašje i Kulturno-umjetničkog društva Kralj Tomislav iz Stolice i u novom komadu će glumiti članovi i tamburaši ovog kulturno-umjetničkog društva te amaterski glumci. To su mladi aktivisti koji sudjeluju u nevladinim udrugama, u humanitarnim projektima. Niko u biti nije ovdje došao iz čiste dosade, nego svi su došli zbog novog iskustva, zbog novog projekta i zbog ove sjajne energije koju može pružiti samo kazalište. U projektu nas ima oko 20 na pozornici, bit će nas još iza pozornice, s tim da smo morali zbog ovih mjera epidemiološki smanjiti broj sudionika, jer po izvornom tekstu i po prvom planu trebalo je biti to daleko još veći broj, znači jedna baš raskošna produkcija. U prvom bloku proba koji je započeo u ožujku razgovaralo se o kraćenju i prilagodbi teksta u prostoru, o likovima i njihovim karakteristikama, liniji radnje i pouci priče. Onda u drugom bloku smo se bavili postavljanjem kostura predstave, gdje smo postavili više manje u prostoru sve što smo planirali i učili tekst kako bi onda u sljedećem bloku proba mogli se baviti tempo, ritmom, dinamikom predstave da to bude kao kompaktna jedna cjelina. I to sad trenutno radimo na ovim probama. Sada je neka srednja faza u kojoj će glumci zajedno sa mnom raditi više manje na glumi najviše. I onda naravno pred premijeru tu slijede progoni predstave. Jedan od glumaca u predstavi, Josip Arlović, po drugi put sudjeluje u projektu Centra za kulturu i kulturno-umjetničkog društva Kralj Tomislav. Ovaj puta glumim lika Iću, drugačiji lik posve, glumim malo starijeg čovjeka. To je jedan od prijatelja, od vlasnika gostione. Mislim da smo dosta napredovali do zadnjih proba. Sad ćemo igrati dok ne uskladimo sve kako treba i mislim da će to biti super. To je jedna jako smiješna predstava, super tekst, super priča i mislim da će publika biti zadovoljna, nadam se. Predstava Ambrina gostiona svoju predpremijeru će imati u sklopu manifestacije Dani Tolise koja će se održati od 8. do 13. lipnja.